glasali za, što kažete na reakciju vlade, je li dovoljno oštra po vama ili primjerena? Postavit ću pitanje je li usuglašena sa predsjednikom države. Očito nije. Meni je dosta toga da mi kontinuirano naš pravni sustav, naš ustavno-pravni poredak guramo pod tepih, on je za nas nepostojeća pojava. Davnih dana smo trebali inzistirati na tome da i Ustavni sud, takav kakav je, kaže da je neprihvatljivo u jednoj državi da dvije najviše grane izvršne vlasti ne komuniciraju međusobno. A onda kada se pojave ovakve neprihvatljive poruke iz Crne Gore ili bilo koje treće države, imamo problem kome se obratiti i čija riječ u eteru ima veću težinu. Dakle, država u kojoj predsjednik države i vlada ne surađuju u oblikovanju vanjsko-političkih stavova i odgovora, kao da nije država. Takva država ne poštuje samu sebe, a onda nas ne treba čuditi što nas ne poštuju niti naši prvi susjedi.